Što nije stala. Ali osjećamo da si tu. U svakom trenutku našeg bivanja. Mila, sanjaj najljepše snove. Znam da nam se sad smiješ i misliš kako smo blesave i glupe. A ti plešeš s Anđelom. Bez brige, znamo to. Volimo te. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Počivala u miru Božjem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Thank you.